Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Unatrag gotovo 30 godina od kada postoji udruga Zeleni Osijek, briga o Dravi se povećala, no to ne znači da su problemi manji, otkriva nam predsjednik Jasmin Sadiković. Naime, Drava je zaštićena na nekoliko razina, na nacionalnoj kao regionalni park Mura-Drava, na europskoj kao dio ekološke mreže Naturavita 2000, te na međunarodnoj kao dio biosfere Mura-Drava-Dunava. Jako puno novca ulaže se u očuvanje, no dosta štete već je učinjeno, što je vidljivo kroz činjenicu da je u Dravi sve manje vode. Bilo da je riječ o klimatskim promjenama ili pak djelovanju ljudi u povijesti kroz regulaciju rijeka, iskopavanja sedimenta, izgradnju hidroelektrana i sl. Bez obzira što smo svega nekoliko kilometara od ušća Drave u Dunav, svojim djelovanjem i brigom možemo pomoći očuvanju rijeke koju svi volimo i s kojom živimo. Grad Belišće i njegova turistička zajednica u suradnji s konzervatorskim odjelom u Osijeku organizirali su u Palači Gutman konferenciju povodom Dana Europske baštine 2022. a u okviru provedbe projekta pod nazivom List do lista industrijska baština Belišća. Ukupna vrijednost projekta gotovo je 21 milijun i 500 tisuća kuna, od kojih Europska unija financira 17 milijuna. Kroz projekt List do lista industrijska baština Belišća obnovljena je upravo Palača Gutman kao zaštićeno kulturno dobro, a koja će se između ostalo koristiti kao interpretacijski centar za industrijsku gradsku baštinu kao i za druge javne sadržaje koji će obnovljenom kulturnom dobru omogućiti održivost. Uz obnovu Palače Gutman projektom se rješava i uređenje pristupnih površina objektu te opremanje prostora muzeja novim sustavom grijanja. Provedba projekta započela je 1. rujna 2019. a završetak je predviđen za 28. veljače 2023. Husari, poznatiji kao Laka konjica, prvi se put spominju u 14. stoljeću kada su na jugu Mađarske i istoku Hrvatske branili granicu od prodora Turaka. Husari su djelovali sve do kraja Prvog svjetskog rata, neslužbeno i nakon toga, a jedna od većih tragedija zadesila ih je upravo u Osijeku, i to ne na bojišnici, već na mostu preko rijeke Drave. U željezničkoj nesreći 1882. most je propao pod vlakom, uslijed čega je život izgubilo 26 pripadnika 15. husarske pukovnije. Većina njih svoje posljednje počivalište našla je u Osijeku, na nekadašnjem vojnom groblju kraj bivše Golta, te na groblju Mađarska Retfala. Na mjestu tragedije grad Osijek postavio je obelisk njima na spomen, a na 140. godišnjicu stradavanja počast su im vijencima i svijećama odali članovi udruge 106. Osječke brigade uz predstavnike Mađara u Republici Hrvatskoj. Policijska uprava Osječko-Baranjska provodi lokalnu akciju naziva Alkohol, vandalizam i nasilje među mladima, kojom nastoji ukazati na veliki problem te educirati mlade s ciljem prevencije. Iz spomenute akcije nastala je inicijativa Urbana nekultura, koja je fokusirana na vandalizam, odnosno nedopušteno crtanje grafita, koji odjel za prevenciju provodi zajedno s partnerima, regionalnim klubom IPA, dječjim vrtićem Osijek i školom primijenjene umjetnosti. Grafiti najčešće nastaju na zidovima stambenih zgrada, škola ili vrtića. Dokaz je tome i to što je u sklopu urbane nekulture danas oslikan zid u dvorištu dječjeg vrtića Sunčica. Djeca će tako od danas, zahvaljujući učenicima, umjetnicima, tople dane provoditi u dvorištu koje krase primjerena umjetnička djela. Mladi član gimnastičkog društva Osijek Žito Aurel Benović nastupit će u sastavu najbolje hrvatske gimnastičke reprezentacije na Europskom prvenstvu koje će se od 23. do 25. rujna održati u Parizu. U francuskoj metropoli Benović će nastupiti u svojoj trofejnoj disciplini vježbi na tlu, a pored toga će nastupiti u preskoku, disciplini koju sve više i ozbiljnije trenira pod nadzorom svog klubskog i reprezentativnog trenera Vladimira Mađarevića. U petak je u Parizu na rasporedu službeni podi trening, subota je rezervirana za cjelodnevne kvalifikacije po spravama, dok su sva pariška finala na rasporedu u nedjelju 25. rujna. Nakon europskog prvenstva, najbolji svjetski vježbači pripremat će se za svjetsko prvenstvo, koje će se od 29. listopada do 6. studenog održati u Liverpoolu. Sutra će u većem dijelu zemlje prije podne biti djelomice sunčano. U nastavku danas sa zapada će postupno pristizati tmurni oblaci, a s njima i mjestimična kiša koja će najkasnije stići na istok zemlje. Na kopnu će zapuhati slab, sredinom dana i popodne umjeren, a ponegdje na udare i jak jugozapadni, na istoku južni i jugoistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj između 3 i 8, a najviše dnevne diljem Hrvatske uglavnom između 19 i 24 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima, ponovno smo s vama u Dnevniku u 18 sati. Do tada lijep pozdrav.